Slavimo blagdan uznesenja blažene Djevice Marije, veliku Gospu koju ovdje štujemo kao čudotvornu Gospu Sinjsku. Među brojnim litanijskim sazivima molimo je i kao kraljicu anđela i kraljicu na nebo uznesenu. Jedan od simbola kraljevske časti i moći je i kruna. Upravo ovdje, ako niste vidjeli, odite poslije, na Gospinu oltaru obnovljena je njezina kruna s 12 zvijezda. Naime, na vrhu oltara čudotvorne Gospe Sinjske nalaze se dva anđela koji u rukama drže krunu s 12 zvijezda. Ona je zavjetni dar štovatelja koji su se kroz povijest utjecali Gospi i zahvaljivali što ih je čuvala u najtežim životnim trenucima. I danas se pojavljuju takvi trenuci. Vijesti o prirodnim nepogodama, potresima, poplavama, požarima, bolestima, ratovima, nasilju, prijevarama, neslozi, sebičnostima razne vrste, nepoštivanju ljudi i stvorenoga svijeta, osjećaj promašenosti, gubitka, bespomoćnosti. Sve nas to uvlači u more obeshrabrenosti gdje se ne vidi nada. A čovjek ne može živjeti bez nade. Njegov bi život ostao bez smisla i bio bi nepodnošljiv. Kako biti radostan u takvom svijetu? Jedinu ispravnu sigurnost u tim trenucima daje Gospodin koji nama govori: ne boj se, ja sam s tobom. Možemo pasti, ali na kraju padamo u Božje ruke, a one su dobre ruke. Sve nas to podsjeća i na izabrani narod o kojem smo slušali u prvom čitanju, a koji je daleko od Gospodina hodio svojim putevima, a Boga uvijek tražio i nalazio. Kako bi često nevjernom izraelskom narodu pokazao svoju vjernost, Bog se dao zatvoriti u kovčeg. Tako je svom narodu uvijek bio blizu, uvijek prisutan i uz njega. Slika kovčega podsjeća nas također na jedan saziv u litanijama koji govori o Mariji kao škrinji zavjetnoj. Marija je taj novi kovčeg novoga saveza sklopljenoga između čovjeka i Boga. Sjetimo se da su u starozavjetnom kovčegu saveza čuvane dvije kamene ploče. A isto tako mana, hrana kojom je Izraelce Bog hranio u pustinji, i Aronov štab kojim je činio čudesa. Upravo ta slika nam govori o Mariji. Marija postaje novi kovčeg saveza. Kao što je oblak prekrivao šator sastanka i slava Gospodnja ispunjala prebivalište, tako je i Marija bila osjenjena Duhom Svetim i u svom tijelu začela i nosila Boga, Isusa Krista. U njoj je Božja riječ tijelom postala i nastanila se među nama. Ona uvijek sa sobom nosi Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje. Utjelovljenje vječne riječi u krilu Djevice Majke najčudesnije je otkrivenje ljubavi kojom Bog ljubi čovjeka. Ona nam uvijek pokazuje pravoga i živoga Isusa Krista, Sina Božjega, jer se u povijesti često pojavljuju i nameću lažni ljudski Kristi, često bez križa i kriterija. Ona nas najbolje Isusu približava i upoznaje s njime, da upoznamo i iskusimo svu dubinu bogatstva, tajne njegova života i njegova evanđelja. Ona nas najbolje uvodi u njegovo spasiteljsko djelo, u Božju ljubav i istinu. Ona nas najbolje uči kako Isusu povjerovati, kako slušati njegovu riječ, kako o njoj razmišljati, kako slijediti njegov put i njegovo svjetlo.
Ko ide za mnom, ne hoda u tami, nego ima svjetlost života. U današnjem evanđelju slušamo da je blažena ona koja je nosila krist. Ali Isus kaže da su još blaženi oni koji slušaju Božju riječ i čuvaju je. Tko su i kakvi su blaženi? To nisu samo oni službeno proglašeni blaženici od crkve zbog svoga izvanrednoga života. Blaženi su oni koji su ispunjeni radošću, prožeti uzvišenim osjećajima. Ovo blaženi označava sigurnost da se netko nalazi na pravom putu, zadovoljan je i onda kad susreće poteškoće. Mi vjerujemo da je izvor i ove naše radosti i radosti tolike Gospine djece kroz stoljeća do danas uvijek i nadasve bio i ostao Isus Krist, Bog i Spasitelj svijeta. Mi znamo da je pravi izvor radosti koja je ispunila Elizabetu i njezinu obitelj, Isus koga je blažena djevica Marija začetoga po Duhu Svetom u sebi nosila. I eto nam znanja da Gospa nikad nije sama. Možda se i mi danas pitamo što Gospa može učiniti za nas. A pitanje je što mi možemo učiniti za Gospu. Kako je nasljedovati? Kako poput nje slušati i čuvati Božju riječ u svom srcu? Kako ne izgubiti Krista, našu nadu koja nikad ne postiđuje? Iako u današnjem svijetu žele postidjeti one koji Krista slijede i žive po Božjim zapovjedima, prvo i osnovno mjesto učenja nade je molitva. Marija nas tome uči. Ona je u tišini svoga nazaretskog doma bila u trajnoj prisutnosti Spasitelja. Ona je prva ljubila, vjerovala i nadala se. Nemojmo nikada to zaboraviti. Kad me nitko više ne sluša, Bog me i dalje sluša. Kada ne mogu više ni s kim govoriti, nikoga više zazvati, još uvijek mogu Bogu govoriti i Mariju zazvati. Kada više nema nikoga da mi pomogne, bilo da je riječ o nekoj potrebi u kojoj sam se našao ili očekivanju, koje se gledano čisto ljudskim očima čini beznadnim, On, Bog mi pomaže. A Marija nas čeka raširenih ruku, kad sam sam i napušten. Ali onaj tko moli, krunicu rožari, nije nikada sasvim sam. Gospa je ostala s Isusovim učenicima i poslije njegova uskrsnuća, uzašašća i poslije silaska duha kada se rodila crkva. Kad mnogi odlaze pritisnuti strahovima, teškoćama, bolestima i neshvatljivim križevima života, naša majka Marija i dalje ostaje uz nas. Kao što među svim blaženicima ne postoji nitko tko je volio Boga više od Marije, tako ne postoji nitko osim Boga tko voli nas više od njegove najvoljenije majke. Blažena djevica Marija ostala je kao najveći vjernik i svjedok veličanstvenih Kristovih dijela po kojima je Bog uzdigao čovjeka na dostojanstvo Sina Božjega. Gospa je svjedok kako čineći dobro s Kristom možemo proći ovom zemaljskom dolinom križa, umiranja i groba i tako s Kristom ući u nebesku slavu, u novi život, u Božju vječnost, gdje soka svake suze nestaje. To je najveća tajna naše vjere. Upravo danas slavimo vjeru sveopće crkve da je Gospa prva od svih ljudi, dušom i tijelom uznesena na nebo, u kraljestvo vječnoga zajedništva s Bogom, koje je svima otvorio uskrsli Krist Isus. Slušali smo kako sveti Pavao poručuje Korinčanima, a hvala Bogu koji nam daje pobjedu po Gospodinu našem Isusu Kristu. Kao krunu svih povlastica, Marija je postigla da bude izuzeta od raspadanja u grobu i da pobjedivši smrt, kao već prije njezin sin, bude tijelom i dušom uzdignuta u slavu nebesku, da tu blista kao kraljica s desne strane svoga sina,
besmrtnog kralja vjekova. Tim je riječima Papa Pio XII. 1950. godine apostolskom konstitucijom predarežljivi Bog potvrdio vjeru crkve da je Gospa Marija uznesena na nebo. To je najdublji sadržaj današnje svetkovine i slavlja. Život ima početak i kraj. Tu se provjerava iskrenost našega slavlja. Ne može se slaviti Gospu, a ne biti opredjeljen za vrijednosti života, ljubavi, mira, solidarnosti, strpljivosti, poniznosti. Ne trebamo samo mi Mariju, rekli smo već, i ona treba nas, da čuvamo dostojanstvo žene, majčinstva, obitelji, da se zauzimamo za život od njegova početka, tijekom života za mnoge potrebe, pa do prirodne smrti. Marija na svojom majčinskom ljubavlju potiče da brinemo jedni za druge, da na ispravan način odgajamo djecu i mlade. Odgoj i obrazovanje mladih, to zovemo pedagogija. Njihovi počeci u Bogu, usvajanje vrijednosti, gotovo u potpunosti ovise o preodgoju nas starijih. Preodgoj nas starijih, a to zovemo andragogija, koji se okupljamo na slavlje Velike Gospe. Mijenjati se po evanđelju, po Božjoj riječi. U tome smo uvijek na putu, jer je čovjekov život putovanje. Kad kažemo putovanje, prema kojem cilju? Kako pronaći put do toga cilja? Na putu smo prema vječnosti, koja će biti posljednji dar beskrajne Božje ljubavi. Ali ako smo na putu, zašto se opterećivati zemaljskim problemima, brigama, novcem, traženjem stvari koje ćemo ostaviti? Da bismo sigurno i brzo hodali, mnogo je hodočasnika, oni to dobro znaju, potrebno je da budemo lagani. Isus nas poziva na slobodu, ali sloboda srca se rađa i živi u žrtvi i odgajanju savjesti. Priznajmo da smo nekada tako daleko od Boga. Udaljenost između nas i Boga je udaljenost naših stavova, ponašanja i izbora. Približiti se Bogu njegovoj riječi znači raditi kako bismo uskladili naše misli, riječi, djela i osjećaje s Božim. Imamo posla za cijelo vrijeme našeg života. Starim himnom crkva Majku Božju pozdravlja sa zdravo zvijezdo mora, Ave Maris Stella. A u litanijama je zazivamo kao zvijezdu jutarnju. Marija ne gleda samo na sebe, ne svijetli za sebe. Ona uvijek pokazuje na Krist. Ona je zvijezda koja najavljuje Krista, koji je sunce naše koje nema zalaza, sunce koje raspršuje tamu grijeha, mlado sunce s visine koje će obasjati one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj i upraviti noge naše na put mira. Marija je bedem svijeta, spasonosna daska za brodolomce nošene valovima, lađica za one koje valja voditi za ruku, odvjetnica grešnika, te konačno ljestve kojima se smrtnici mogu popeti na nebo. Život je poput putovanja morem povijesti, često mračnim i uzburkanim, putovanja na kojim otkrivamo zvijezde koje nam pokazuju put kojim nam valja ići. Kao što mornari idu ka luci, vođeni sjajem zvijezda, tako i kršćani idu k nebu, raju, vođeni Marijom. Prave zvijezde u našem životu su osobe koje su znale ispravno živjeti. One su svjetla nade. Isus Krist je svjetlo, sunce koje je granulo nad svim tminama povijesti. Ali da bismo došli do njega, trebamo također neka nama bliža svjetla, a to su osobe koje zrače svjetlom, koje crpe iz njegova svjetla i predstavljaju nam tako putokaz na našem putovanju. A koja bi osoba mogla više
za nas biti zvijezda nade od Marije, koja je svojim da, neka mi bude, samom Bogu otvorila vrata našega svijeta. Ona je postala živi kovčeg saveza u kojem se Bog utjelovio, postao jedan od nas, razapeo svoj šator među nama. Zato se njoj obraćajmo, pa i riječima svetoga Bernarda. Oti čovječe, koji vidiš da na tom svijetu više ideš kroz bure i oluje nego li hodaš po zemlji, ne odvrati oči od sjaja ove zvijezde ako nećeš da te oluja potopi. Ako navale na te valovi kušnje, ako udariš na grebene nevolja, radi strahota opačina, smetne radi prljave savjesti, preplašeno strahota suda Božjega, ako se počinješ daviti od žalosti i upadaš u ponor očaja, misli na Mariju. U pogibeljima, u tjeskobama, u sumnjama, misli na Mariju, zazivaj Mariju. Neka ti ne odlazi s usta, neka ti ne odlazi sa srca. I da postigneš zagovor njezine molitve, ne ostavljaj primjer njezina života. Nju slijedeći nećeš zalutati, njoj se moleći nećeš očajati. Dok te ona drži, nećeš posrnuti. Dok te ona štiti, ne trebaš se bojati. Dok te ona vodi, nećeš se umoriti. Ako ti je ona milostiva, stići ćeš cilju i tako ćeš na sebe iskusiti, kako je s pravom rečeno, i ime je djevici Marija. Čudotvorna Gospe Sinjska, moli za nas. Amen.